Sreti za datum. Ono mogu početi hapsiti. Ne selektivno. Probat. Pa će vidjeti dokle će doći. Ne mogu. Ne smiju. Ne smiju dirati u datum izbora. To je sakrosankt. Ne datum, nego rezultate izbora, odnosno listu SDP-u. Nakon izbora. Da. Pa kaže mi, pohapsiti ih sve i uzeti im djecu za taoce. Kao što su sada uzeli za taoce SDP u ovom slučaju, te stranke. Kako to mislite poništiti? Temeljem čega? Cijelu listu, svih 10 izbornih jedinica. Mogu sve. Oni se ponašaju kao da mogu sve. Važno je, dakle, odredba da mogu poništiti svaku izbornu radnju se po njima odnosi, ne znam, možda i na moj izbor prije 4 godine, jer to je posljedica i iz toga je proisteklo sve ovo. Možda na priznanje Hrvatske države, možda i to izborna radnja, stara 30 godina. Izborna radnja je njima datum na koji je predsjednik proglasio izbore. Ma nemoj. To je opet nešto što je Šeks zaboravio napisati. Pa sad mogu izmišljati. Kakvo je tu tumačenje, kakvo je to izmišljenje zakona? Ne možete ništa. Hrvatice i Hrvati, budite svjesni. Dakle, suprotstavite se bandi. Idemo do kraja. Hrvatska nema tradiciju uličnog nasilja i zato se ne bojim toga. Da je Srbija, bilo bi drugčije. Ovako divljaštvo rezultira neredima. Srećom, malo smo drugčije naravi. Predsjedniče, u takvim okolnostima, ukoliko ne bude...